Mila kuda. Više od 500 članica i članova HDZ-a te državnog i stranačkog vrha okupilo se na proslavi 34. obljetnice HDZ-a Zagrebačke županije, koji je osnovan 19. prosinca 1989. godine u Krašiću. Obilježili smo 34 godine Hrvatske demokratske zajednice u Zagrebačkoj županiji, prisjetili se dijela već naše povijesti, slavne povijesti, kako u stvaranju Hrvatske demokratske zajednice, ali isto tako i u stvaranju države, odali počast kako utemeljiteljima, tako i našim hrvatskim braniteljima, njihovim obiteljima, ukazali na ono sve što radimo, a napose se osvrnuli prema onome što nam slijedi. HDZ je na području Zagrebačke županije i dalje najsnažnija politička stranka. Ja ovdje jasno želim reći da i danas HDZ ima istaknutu ili rekao bih vodeću ulogu u Zagrebačkoj županiji. Od 34 jedinice lokalne samouprave u 20 je Hrvatska demokratska zajednica tako obnaša vlast. Dakle, ja bih rekao ne da vladamo, nego da služimo našim građanima. Danas prije svega o njihovom boljitku i povećanju životnog standarda. Siguran sam da, ja bih rekao, uz predstojeće sve ono što nam slijedi i pripreme za neke nove izbore, vjerujem u daljnji razvoj, boljitak i vjerujem sigurno u daljnju vodeću ulogu moje i naše stranke, našega HDZ-a. Oni iskusni političari koji su gradili stranku polako ju ostavljaju novim snagama koje će znati nastaviti njihovim stopama. A kako da je iza nas već i određeno vrijeme, ali kao što možemo vidjeti ovdje i uz nas utemeljitelje koji su bili sa jedne strane, vidimo ovdje našu mladost, ono što je naša budućnost i zato se ja ne bojim kako niti za ovu stranku, najveću stranku u Hrvatskoj, tako niti za budućnost naše najvažnije i voljene Republike Hrvatske. Tijekom proslave na pozornici se cijelo vrijeme izmjenjivao red govornika i red glazbe. Okupljenima su se među ostalim obratili domaćini načelnik općine Rugvica Mato Čičak, predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković, ministar hrvatskih branitelja i potpredsjednik vlade Tomo Medved, te ministar unutarnjih poslova i potpredsjednik vlade Davor Božinović, koji su pozvali na zajedništvo i jedinstvo u stranci.